Godina se bliži kraju, pa je to odlično vrijeme za skupiti i rezimirati podatke o turističkom sektoru. Unatoč pandemiji rezultati nisu kao prethodnih godina, ali oni su ove godine bili zadovoljavajući. O dobrim brojkama i rastu kamping turizma razgovaralo se na jubilarnom 15. kongresu Hrvatskog kampinga, gdje se inače razmjenjuju znanja i iskustva na ovom području. Kamping sa svojim rezultatima i noćenja i financijskim rezultatima zaista je perjanica hrvatskog turizma 2021. Svi skupa znamo kako se promijenilo ponašanje od početka ove situacije, ove krize, i sigurno je da sa dodatnim promocijama, da sa činjenicom da smo mi najbliže toplo more, najbliži Mediteran, i sa činjenicom da je veliki broj kampova izuzetno unaprijedio u smislu digitalizacije svoje usluge. Kongresu je prisustvovala i zamjenica Krapinsko-zagorskog župana Jasna Petek, koja je istaknula kako je Zagorje jedna od vodećih kontinentalnih turističkih destinacija. Pohvalila se ponudom Zagorja, koja oduševljava svakog posjetitelja netaknutom prirodom, srdačnim ljudima, gastrojenom ponudom te termama. Da je doista tako, potvrdili su i češki turisti koji prije svega biraju vrhunsku kvalitetu, a ove ih je godine bilo najviše do sada. Ako je dobije dobru kvalitetu, Čeh je spreman platiti. A isto tako, ono što je trend zadnjih par godina, da iz pojavom korone se nama djelomično mijenja struktura gostiju. Tako da sad gosti koji su prije možda reći neke daleke destinacije, koji idu u kampove 4-5 zvjezdice, sada su ove godine došli u Hrvatsku i većinom su se oduševili. Ova je godina polučila izvrsne rezultate koje su dosegli oko 90% turističkog prometa u odnosu na rekordnu 2019. Je kamping segment jedan od najvažnijih ukupnih smještajnoj strukturi ukupnih smještajnih kapaciteta u Hrvatskoj, pa tako i turističke ponude, da on sudjeluje negdje sa gotovo četvrtinom turističkog prometa, i zato je vrlo važno nastaviti intenzivno sa promocijom kampinga. Oko turizma na nacionalnoj razini i za iduću godinu svi su predstavnici vrlo optimistični. Napomenimo za kraj kako je Krapinsko-zagorska županija do sad ostvarila više od 140.000 dolazaka i preko 280.000 noćenja, što je oko 80% u odnosu na rekordnu 2019. godinu.